trebate savjet, legendarni investitor i izvršni direktor Berkshire Hathaway, Warren Buffett, ima mnogo toga za podijeliti. Kroz svoja pisma, eseje i TV pojavljivanja, Buffett dijeli narodne, smiješne, jasne savjete o ulaganju, upravljanju, životu, sreći i svemu između. Daleko je bolje kupiti divnu tvrtku po poštenoj cijeni, nego poštenu tvrtku po divnoj cijeni. Cijena je ono što plaćate, vrijednost je ono što dobijete. Ako izgubite novac za tvrtku, bit ću puno razumijevanja. Ako izgubite djelić ugleda za tvrtku, bit ću nemilosrdan. Jednostavno pravilo nalaže moju kupnju. Boji se kad su drugi pohlepni i budi pohlepan kad se drugi boje. Važno je znati što znaš i znati što ne znaš. Ne možete sklopiti dobar posao sa lošom osobom. Samo kupite nešto za manje nego što vrijedi. Neizvjesnost je zapravo prijatelj kupca dugoročnih vrijednosti. Kao u slučaju braka, poslovne akvizicije često donosi iznenađenje nakon što se kaže ja uzimam. Svaki 10 godina tamni oblaci ispunit će gospodarsko nebo i natkratko će kižiti zlatom. Nemojte propustiti nešto što je danas privlačno jer mislite da ćete sutra naći nešto bolje. Najbolji način razmišljanja o ulaganjima je biti u sobi bez ikog drugoga i samo razmišljati. Ako to ne uspije, ništa drugo neće uspjeti. Pravilo broj 1 je nikad ne gubiti novac. Pravilo broj 2 je nikad ne zaboravite pravilo broj 1. Vaša najbolja investicija ste vi sami, a ništa se ne može usporediti s tim.